Prije tačno 30 godina, 7. decembra 1991. članovi pričuvne jedinice Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske ubili su Mihajla, Mariju i Aleksandru Zec. Ubijeni su bez ikakve istrage ili optužbe, bez ikakvog razloga, na najokrutniji način. Tog se strašnog i neljudskog čina prisjećamo svakog 7. decembra uvečer na Sljemenu u vrijeme i na mjestu njihove smrti. U kuću porodice Zec na Trešnjevci, Poljanička 22. U kasnim večernjim satima upali su pripadnici Merčepove jedinice. Ispred kuće ubili su Mihajla Zeca. Njegovu ženu Mariju i 12-godišnjeg kćera Aleksandru odvukli su na Sljeme, na mjesto na kojem se sada nalazimo. Ubili ih, a tijela plitko zakopali u jamu. Te likvidacije pripadaju najsramnijim dijelovima povijesti ovoga grada. Aleksandru je iz sna i iz života otrglo ratno nasilje i učinilo je jednim od simbola djece žrtava rata. Kao što su to po svojoj nesreći postali Goran i Slobodan Čengić iz Ervenika, Dario i Tomislav Jurić iz Kostrića, Danijela Roknić iz Karlovca i mnoga druga djeca. Sva su ta djeca imala pravo na miran san i pravo na život. Nasuprot tome, ovaj grad, ovo mjesto zaboravljenih likvidacija, protjerivanja i zastrašivanja brojnih njegovih Srba nema pravo na zaborav, niti ima pravo na nepoljuljanu savjest. Mnogo je časnih i dobronamjernih inicijativa dolazilo sa raznih strana i sve su one počinjale i završavale željom da rodni grad djevojčice Aleksandre, kao i njena osnovna škola August Šenoa, omoguće mjesto ili makar maleni prostor sjećanja na nju. Pridružujemo se svima koji su šutnju o zločinu prekidali svojim jasnim govorom. Na tome im kao antifašistička liga zahvaljujemo. Moje ime je Tatjana Dragičević. Ja sam iz generacije djece koja su teret rata itekako osjetila na svojim leđima. Taj teret ostaje u nama. A kako godine prolaze, prenosi se i na one sljedeće. I njih možemo izgubiti, ako se o ratu i zločinima u njemu ne uči. Kukavičluk i oportunizam, nedostatak savjesti i bešćutni nacionalizam, ukidanje prava na pravdu izveli su ubojice porodice Zec na slobodu. Nitko od njih nije osuđen, samo zapovjednik. I to premalo i prekasno. Ako su počinioci zločina na slobodi, onda svi mi drugi nismo. Ukoliko ne postoji ulica, trg ili igralište koje nosi ime Aleksandre Zec, onda ovaj grad zaista nije njezin. Još jednom, podsjećamo na porodicu Zec, na njihovu nedužnost i na zaborav u koji odlaze svi oni kojih se nije lako sjećati. Jer sjećanje na njih izazivaju nelagodu i sram. Ponekad to je jedino što nas razlikuje. Kako od zločinaca, tako i od onih koji su za taj zločin imali razumijevanja. Poštovani potpredsjedniče Vlade, gospodine Miloševiću, poštovani predsjedniče Srpskog narodnog vijeća, gospodine Pupovac, poštovani organizatori iz Antifašističke lige i svi drugi prijatelji, poštovani sugrađani i sugrađanke ovog grada. Ovdje stojim ponizno kao gradonačelnik grada Zagreba kako bi odao počast nevinim žrtvama, nevino pobijenim obitelji Zec, jer svi znamo što se ovdje dogodilo prije 30 godina, svi znamo tko su počinitelji, svi znamo koji su bili motivi, a isto tako svi znamo da za to nitko nije odgovarao. Tragično je da u posljednjih 30 godina gradonačelnik grada Zagreba nije komemorirao ovaj zločin, da nije sudjelovao na ovoj komemoraciji i da se pušta da na taj način da ovakvi zločini padaju u zaborav. Ovdje sam kao gradonačelnik grada Zagreba, ali i član
zajedno sa cijelom delegacijom u kojoj je i predsjednik Gradske skupštine gospodin Klisović i drugi gradski zastupnici, jer želimo živjeti u gradu gdje je zločin zločin bez obzira tko ga je počinio i nad kim je počinjen. I da za to zločin oni koji su počinitelji tog zločina isto tako i odgovaraju. Ovdje sam upravo zato što smatram da ovakvi zločini ne smiju pasti u zaborav, kako se nikad više u budućnosti ne bi ponovili. Želim živjeti u gradu i vodit ćemo takav grad i Zagreb će biti grad u kojem svako ko ovdje živi se osjeća kao da je u svom domu, gdje nema diskriminacije po bilo kojoj osnovi, gdje nema diskriminacije po osnovi nacionalnosti, gdje nema diskriminacije po vjerskoj pripadnosti, gdje nema diskriminacije po boji kože ili bilo kojoj drugoj osnovi. I gdje, kažem još jednom, svaki zločin se kažnjava i gdje ne postoje nepravde kakve su se dešavale u ovoj jednoj od doista najsramotnijoj epizodi u suvremenoj povijesti grada Zagreba. U tom smislu ovdje sam i kao zalog bolje budućnosti, da će grad Zagreb biti otvoren grad za sve i da će u njemu svatko imati mjesto, da će u njemu svatko imati jednaka prava i jednake mogućnosti. To je grad u koji vjerujem i to je grad kakav će Zagreb i biti. Hvala lijepa. Znak nijemog jelena. Na tankoj koži zapešća noćas mi je iznikao znak nijemog jelena. Što si nijem, jelene? Jesi li se nešto naljutio? Nad glavom ti šuma tramalne tišine mahnita raste munjevito. Probija strahosferu od titana. Šutiš. Ja sam usta natrpala rogovima. Na uši mi cure, kroz nosnice šikljaju. Malo mi je zlo, ali još se može podnijeti. Iz tvornice mesa javljaju da su preko noći krdo teladi proizveli, jer sve se može kad se hoće. A ja hoću da mi jelen progovori. A ja hoću da mi šuma objasni. Otkud joj život kad je bez korijenja.